šteta, velika šansa da nas popuštam. Ivica Kostelic u drugoj vožnji napravio identičnu pogrešku kao Jean-Baptiste Grange u prvoj i propustio veliku priliku za bijeg od opasnog Francuza. Nagažena vrata donijela su diskvalifikaciju. Meni se činilo da mi je lupio kolac po skiji, ali na kameri se vidio da sam haklo, nema tu dileme. Cijelo vrijeme gledamo zvijezdicu, ba nije valjda, rekao nije valjda. Rekao da diskvalificirao, ja je... U oči raspleta u Lenzerheideu razlika je ostala 36 bodova. Dobre, bolje biti napred nego straga, to je okej. Da će biti okej, vjeruju i navijači. I za 50. rođendan pokala Vitranc viorile su se na potkorenu hrvatske zastave. Ivica je danas malo pogriješio, ali ovih 36 bodova će biti sasvim dovoljno Lenzerheidu da pobijedimo Granža. Odustajanje u dva uzastopna slaloma nije naravno promijenilo mišljenje skijaškog svijeta o Ivičinoj sezoni i snova. Komplimenti stižu i s najuglednijih adresa. Ivica je imao nevjerojatnu sezonu, najbolje skijaš godine. Sada se naravno osjeća malo umorno jer je osvojio sve što je mogao u sredini sezone. I to što će Ivica ove godine napraviti je, za moje pojme, daleko najveći uspjeh Kostelic family. A taj veliki kristalni globus prvi je put kao praktično rješenu stvar spomenuo i sam Ivica. Ja imam 580 bodova fore, a ovi dečki protiv kojih se borim imaju još 6 utrka. Znači, sve drugo osim pobjede je znanstvena fantastika. Ivica Kostelic, usprkos skromnog vikenda u Kranjskoj gori, napravio je veliki korak. Skijaški svijet novog kralja možda dobije definitivno veću kvitvjelu sljedećeg vikenda. Iz Kranjske gore za Dnevnik Nove TV, Davor Vuković i Saša Lugonjić.